Cering Inkit udata je za trojicu braće, Darmu, Budija i Čijana. Ali nijedan od njih nije kod kuće. Darma je na pašnjacima sa stokom, Budi radi kao planinarski vodič, a Čijan je odveo Mazge u Limi, dolinu na granici s Kinom. U izolovanom okrugu Humla na sjeverozapadu Nepala, ovi stanovnici tibetanskog porijekla kažu da je udaja za nekoliko braće, odnosno polijandrija, kako se ta praksa naziva, jedini način da se sve porodice prehrane. Zemlja nikad ne donosi dovoljno prinosa, zbog toga braće moraju zajedno živjeti. Nijedan ne bi mogao preživjeti odvojeno. Ponekad, čak i kada smo svi zajedno, nemamo dovoljno hrane. Ako se sva braća ožene istom ženom, njihova zemlja se ne dijeli, a porodice zajedno zarađuju kao poljoprivrednici i trgovci. Ali ova tradicija polako nestaje. Vremena su se promijenila. Moji muževi ponekad govore da će se opet oženiti jer su još mladi, ali ja ih uvjeravam da to ne rade. Sve više mladih stanovnika Humle tibetanskog porijekla školuje se u Katmandu. Ne samo da odbacuju polijandriju, nego većina uopšte ne želi da se vrati i živi u Humli. U selu Bargaon gotovo da nema djece i mladih. Starijima uglavnom pomažu kasi, stanovnici sela smještenih u obližnjim nizijama. Pasang Dolma i njen mlađi suprug Taši vode veliko imanje. Njen stariji suprug i četvoro djece žive u Katmandu. Pasang i Taši imaju toliko posla da moraju unajmljivati ljude da im pomognu, a djeca ne nagovještavaju da će se vratiti kući. Namučili smo se da školujemo djecu, a sada kada su obrazovani ne žele se vratiti u planine i raditi. Ipak gdje god da odu, lakše će naći posao i od njega živjeti. Vjerovatno će se oženiti i ostati u Katmandu. Pasang i Taši prodali su većinu stoke. Dijelove zemlje prodali su radnicima. Često se pitaju gdje će završiti kada više ne budu imali snage da rade na imanju.